premijer Milanović nije se odazvao radnom sastanku na koji su ga pozvali članovi stožera za obranu hrvatskog Vukovara. Predsjednik stožera Tomislav Josić optužio je premijera Milanovića da je odgovoran za netoleranciju u hrvatskom društvu, jer nikada nije službeno pozvao stožer na dijalog, te da je jučerašnjim medijskim istupom pokazao da nema volju za traženjem rješenja ni izlaza iz ove situacije. Komentirajući riječi Milorada Pupovca da su Hrvati u Vukovaru znali 91. kako ugasiti vatru i da to znaju i danas, rekao je kako su njegove izjave nastavak velikosrpske agresije. Prozvali su i ministra branitelja Predraga Matića, rekavši kako je on ministar bez ministarstva, bez savjetnika branitelja, ali i Vukovara. Pristajemo na sastanak s premijerom u bilo kojem gradu, na bilo kojem mjestu, ali s ljudima koje mi odaberemo, bez njihovih naredbi i uvjeta, zaključio je Josić. Zbog najave Vlade Republike Hrvatske o mogućnosti osnivanja nove državne tvrtke preko koje bi se zbrinjavao višak od nekoliko tisuća državnih radnika, oštro je reagirao sindikat zaposlenih u školstvu Preporod. Predsjednik sindikata Željko Stipić poručuje kako još nema razloga za paniku, ali ima za ozbiljnu zabrinutost. Rezanjima u školstvu vlada bi uštedjela samo 80 milijuna proračunskih kuna, a što opet govori kako se štedi na krivim mjestima, ističe Stipić. Vlada se obvezala uključiti sindikate u dogovore oko prijelaznog razdoblja od 3 godine, a za to bi vrijeme višak radnika preuzela nova državna tvrtka. U predstojećem razdoblju Preporod najavljuje opću mobilizaciju članstva i srodnih sindikata kako bi se snažno suprotstavili vladi u slučaju štetnih odluka. Gradonačelnik Osijeka Ivan Vrkić danas se susreo s vodećim predstavnicima IT tehnologija Osijeka, koji posljednjih nekoliko godina putem konferencije informatičkih stručnjaka nazvane Cool and Days nastoje promovirati Osijek u jedan od vodećih IT gradova Hrvatske. Čelnici Software City-a, poduzetničkog inkubatora i Microsoft Community-a smatraju da Osijek za to ima potencijala. Gradonačelnik Ivan Vrkić, osim što im je stavio grad i nadležni odbor na raspolaganje, ekskluzivno je najavio da će 22. listopada Osijek posjetiti premijer Zoran Milanović, te da će na listu tema i prioriteta za susret uvrstiti potrebe za daljnji razvoj računalne industrije u Osijeku. Današnjom svečanom priredbom završeno je obilježavanje 120 godina ekonomske i upravne škole Osijek. Osnovana 1893. godine, u međuvremenu je promijenila 15 naziva, a aktualni nosi od 2002. Na proslavi je istaknuto kako se škola kroz bogatu povijest neprestano mijenjala, uvijek išla u korak s vremenom i bila popularna među učenicima. Da je tako i danas, svjedoči broj od 807 učenika, kao i velika uspješnost prilikom upisa na željene fakultete. Uz vrlo bogatu prošlost i aktivnu i kvalitetnu sadašnjost, Ekonomskoj i upravnoj školi Osijek osigurana i bogata i kvalitetna budućnost. Kako bi se podigla kvaliteta usluge za posjetitelje i obogatila turistička ponuda u Parku prirode Kopački rit, započela je izgradnja novih objekata na prijemnom centru Mali Sakadaš, vrijedna 3 milijuna i 800 tisuća kuna, priopćilo je Ministarstvo zaštite okoliša. Prijemni centar zamišljen je kao turistički kompleks koji će uz postojeću zgradu dobiti i nekoliko novih objekata, servisni objekt, galeriju te mali i veliki paviljon. Te su građevine stilski i oblikovno osmišljena kao tradicionalna arhitektura podneblja, to jest kao stare slavonske seoske kuće sojenice, izrađene od tradicionalnih građevnih materijala, trstike, gline, drva i opeke. Košarkaši vrijednosnica OS Darde sutra otvaraju svoju 5. uzastopnu sezonu u A1 Hrvatskoj ligi, u kojoj ulaze s osjetno podmlađenim sastavom. Od starosjedilaca u redovima jedinog baranjskog prvoligaša ostali su samo kapetan Meznarić, Bičvić, Pandurić, Hrnčić i Hrkač. Dva nova iskusnija pojačanja su razigravač Mazić i centar Diminić, dok ostatak momčadi trenera Senada Muminovića čine mladi igrači iz vlastitog juniorskog pogona. Baranjski košarkaši novu sezonu, u kojoj je ostanak osnovni cilj, otvaraju u subotu u Bedakovčini, gdje će ih ugostiti momčad Zaboka. U mnogim dijelovima kopnene Hrvatske vikend počinje maglom ili niskim oblacima, ponegdje i dugotrajnijima. Nakon izdizanja magle bit će djelomice ili pretežno sunčano. Sporadično može pasti i vrlo malo kiše, ponajprije na krajnjem sjeverozapadu i to prije podne, a u Posavini i zapadnoj Slavoniji popodne. U kopnenoj će Hrvatskoj puhati slab jugozapadnjak i južni vjetar. Temperature zraka u jutarnjim će satima biti od 7 do 14 Celzijevih. Danju se očekuje većinom od 17 do 25 Celzijevih, u istočnoj Slavoniji moguće i koji stupanj više.